Dobar dan, poštovani gledatelji, pratite vijesti. Predavanja su završila, pa mnogi studenti gledaju kako tijekom ljeta zaraditi novac. Najveća ponuda je u turizmu, gdje poslodavci nude između 5 i 7 eura po satu, uz druge pogodnosti poput smještaja, obroka, pa čak i plaćenog prijevoza do mora. Interes je za rad u sezoni velik, kažu iz studentskog servisa u Osijeku. Kao i svake godine, poslova koji su u ponudi preko studentskog servisa u Osijeku je puno. Najviše ih je kao inače u turizmu. Najveći motiv naravno je zarada, a u studentskom servisu kažu kako s poslodavcima uvijek pokušaju dogovoriti i neke dodatne uvjete. Da to bude kvalitetan smještaj, da imaju barem jedan obrok dnevno, što često puta nije ni problem, jer većina tih poslodavaca u svojoj osnovnoj djelatnosti imaju pripremu obroka, te studenti uz onaj novčani dio imaju i dobre uvjete za rad, ponekad i za odmor, kupanje i sve ono što se može na Jadranu ostvariti. Studentska satnica vezana uz odluku vlade o minimalnoj bruto plaći. Te je za ovu godinu ta satnica, minimalna satnica, obvezna satnica koju poslodavac mora isplatiti 4,38 eura. Međutim, uslijed nedostatka radne snage, što nije problem samo za studentsku radnu snagu, nego što je općenito i stanje u gospodarstvu, jer često puta kažem da studentski rad zbivanja možemo promatrati kao mini presjek onoga što se događa u stvarnom svijetu rada. Uslijed toga satnica je već došla do 5 eura, čak i ovdje kod nas na kontinentu, a poslodavci koji nam se javljaju sa Jadrana, počeli su sa nekim nižim cijenama, međutim kako dolazi top sezona, vrh sezone, nastoje tu cijenu povećati. Tako da su satnice za rad u uslužnim djelatnostima između 5 i 7 eura. Tu su i druge pogodnosti kojima poslodavci privlače studente. Često puta je tu značajan i prijevoz od mjesta boravišta, prebivališta studenta do mjesta rada i povratak nazad. Što se sezone tiče, najbolje su plaćeni oni poslovi koji zahtijevaju neka dodatna znanja, poput položenog ispita za spasilaca. Ta cijena, vjerujem da će biti prosjek negdje oko 6 eura. Uz sam rad u turizmu, znači u uslužnoj djelatnosti, hotelijerstvu, u rad u različitim restoranima i hotelima, jako puno studenata odlazi u nedostatku radne snage na rad u neke od velikih trgovačkih centara koji tijekom turističke sezone imaju jako pojačan posao, a tijekom one sezone kada nema turista imaju manje zaposlenih, tako da nećemo sad imenom nabrajati, ali gotovo da nema većeg trgovačkog lanca koji nije tražio veći broj studenata. Tijekom prošle godine preko studentskog servisa radilo je 8000 studenata. To ne znači da su studenti radili konstantno. Neki su radili od njih nekoliko dana, nekoliko poslova, ali većina je njih odradila jedan dobar dio. Čak imamo i dosta studenata koji rade tijekom cijele godine. Uz pojačanu potražnju ove godine i opće poskupljenje života svima pa i studentima, moguće je kako će brojke za ovu godinu pokazati da je radilo više od polovice studenata u Osijeku. No, ne mora se otići na more za dobar turistički sadržaj. Domaći proizvodi, rukotvorine i nastupi kulturno-umjetničkih društava i drugi sadržaji privukli su jučer posjetitelje u Bilje. 23. međunarodni etno susreti ponudili su, kažu organizatori, za svakoga po nešto, a završni glazbeni dio programa stignete otići pogledati još večeras. Ugodne vremenske prilike i dobra ponuda privukli su posjetitelje na 23. međunarodne etno susrete u Bilje. Štandovi su bili puni različitih proizvoda, a uvijek je dobar znak za budućnost vidjeti kako to izgleda kada se male ruke slože. Evo, tu imamo lutkice na kuhačama, imamo magnete, imamo vješalice za ključeve, imamo torbe i imamo ove bedževe i ove lutkice. I eto tako. Jako puno toga. Jesi to sve sama izradila? To su svi razredi od 5. do 8. radili. Marketing u biznisu je važan i često ime ili neka druga zanimljivost dovoljna za privući kupca. Dobro to znaju simpatične gite, odnosno gite na kvadrat. Mi tu imamo biznis pletenih narukvica. Mi smo to sve ručno radile, sve započelo na danu škole. I
raditi kakve narukvice, od čega radite narukvice? Pa narukvice radimo od ovih gumica. Znate koliko ste ih do sad napravile? Pa oko 100 i nešto. Ajme, svaka ili jedna 50, druga 50? Zajedno mi radimo. Sve zajedno radite? Da. Ili idete zajedno u razred? Da. Jeste najbolje prijateljice? Da. U ponudi razni proizvodi od lješnjaka kod već mnogima dobro poznatog bračnog para iz Tenje. Industrijski pandani na koje su imenom ciljali možda nisu najzdraviji, ali zato ovi proizvodi jesu. Može biti zdravo zato što su lješnjaci naši, domaći je uzgoj. Dobili smo i certifikat živjeti zdravo, znači s kojim se baš ponosimo. Jedva čekamo da napravimo nove etikete i da se to malo više vidi. Kao što je već jasno iz ovoga što ste do sada mogli vidjeti, program je bio namijenjen svim uzrastima. Od 7 do 77 godina, znači od etno igraonica do etno sajma sa različitim proizvodima, tradicionalnim rukotvorinama, različitim znači, proizvodima za posjetitelje. A onda tu imamo naravno i glazbu, kudove koji nastupaju, koji su folklorna društva. Pretežno pjevamo baranjske, pretežno, ali i mislim dosta smo uspješni. Eto, ne da sad... Nije da se hvalite. Nije. Da, ali jesmo. Bili smo počeši Mađarsku uzduž i popreko, Bosnu isto tako, ali Slavoniju i Baranju nema gdje nismo. Ponudom i viđenim zadovoljeni zamjenik župana Josip Miletić. Od proizvoda lokalnih domaćih OPG-ova pa sve do vrhunske glazbe, kulture, svega onoga što je ovdje važno, ali evo isto tako koristim prigodu da čestitam načelniku kao i svima koji sudjeluju u organizaciji ovoga. Osječko-baranjska županija je davala potporu, davat će i u buduće, a uvjeren sam da će se ova lijepa tradicija do godine nastaviti. Nadam se da smo uspjeli u onome što smo htjeli, a to je da ljudima pružimo zaista dobru zabavu. Evo, ono što možete vidjeti, ljudi je dosta, ima za svakoga ponešto. Etno susreti u Bilju traju još večeras, pa ukoliko požurite stignete u 20 sati i 30 minuta na koncert grupe Vatra. A tradicije u Slavoniji i Baranji nema bez svima omiljenog kulena. Njega se u Hrvatskoj godišnje proizvede oko 500 tona, a proizvođači često raspravljaju o tome čiji je kulen i recept najbolji. Koji je zaista najbolji odlučit će neutralna stručna komisija druge kulenijade Osječkog fakulteta agrobiotehničkih znanosti, koja je i ove godine okupila najodvažnije kulinare s područja Slavonije i Baranje. 27 uzoraka, samo jedan pobjednički. Na drugoj kulenijadi svoje kraljeve pušnice prikazali su OPG-ovci iz cijele Slavonije i Baranje. Ukupni broj bodova maksimalno koje svaki kulen može dobiti je 100, znači onda za određeno svojstvo oduzima se određeni broj bodova, s tim da sva svojstva ne vrijede isto. Izgled presjeka nosi najviše bodova, upravo zbog toga što se na njemu najviše vide i tehnološke greške u proizvodnji. Nakon toga ide okus, pa tekstura, i miris i izgled vanjske površine koje nosi najmanje bodova. Kod izgleda presjeka najčešća greška je pojava tamnog ruba uzrokovana neadekvatnim dimljenjem ili preniskom vlažnosti prilikom sušenja. Kod izgleda presjeka može biti problem i sa prevelikom zastupljenošću vezivnog tkiva, prevelikom zastupljenošću masnog tkiva i tih stvari. Kod izgleda vanjske površine to često zna biti pojava pljesne koje nisu kontrolirane pa onda nisu ni dobro došle. Kod teksture najčešće to isto može biti ili pretvrda ili premekana. Dok znači kod okusa sad tu stvarno svašta može biti i kod mirisa. Znači miris može isto od pljesni te biti čak i okus. A samo se rijetki mogu pohvaliti savršenim karakteristikama. Mora imati, kako bih rekao, neku zaokruženost arome, prvenstveno miris i okus i ne smije biti tih tehnoloških grešaka normalno u proizvodnji. Znači on ne smije biti ni preblag, mora se znači osjetiti ta doza ljutine, ali s druge strane znači ne smije biti preljut. Tako da, kažem, to je jedna kompilacija nekih svih parametara koje daju tu neku karakterističnu pozitivnu aromu cijelom proizvodu. Tradicionalno ocjenjivanje kulena godinama se odvijalo u organizaciji Hrvatske gospodarske komore. Od prošle godine smješteno je na Fakultetu agrobiotehničkih znanosti Osijek. Mala i srednja obiteljska poljoprivredna gospodarstva, odnosno da nisu članovi same Hrvatske gospodarske komore, ne mogu imati i nemaju više priliku
se natjecati i ocijeniti svoj, ajmo reći, cjelogodišnji trud i rad kojega su utkali u samu proizvodnju samoga kulena. I Fakultet agrobiotehničkih znanosti je na neki način, obzirom da je stožerna znanstvena nastavna i stručna institucija, na neki način je htio u stvari upravo pokriti taj dio malih i srednjih obiteljskih poljoprivrednih gospodarstvenika i obrta. Nadaju se kako će upravo kulenijada svake godine privući se veći broj domaćih proizvođača, a dobili smo i odgovor na vječno pitanje, koja je razlika između slavonskog i baranjskog kulena? Razlika se stvarno minimalna, znači po nekoj razlici, znači u baranjski kulen se dodaje određena količina bijelog papra, dok u slavonski ne, a ovo ostalo je sve isto. To je tako po specifikaciji, znači, ali u proizvodnji, proizvođači da li koriste taj bijeli papar ili ne, znači ovisno o nekom svom, kako bi rekao, svojoj nekoj internoj recepturi. Bio slavonski ili baranjski, najbolji kulen svom će vlasniku donijeti priznanje i pehar koji će doprinijeti boljoj poziciji na tržištu. Proglašenje pobjednika je utorak 4. srpnja. Vikend bogat događanjima upotpunilo je Osječko ljeto kulture. Mnogi su se Osječani i gosti zaputili u tvrđu. Dok su jedni kroz glazbeni koncert proputovali svijet, drugi su se dobro nasmijali zbog previše testosterona na jednom mjestu. Urnebesni i briljantni dijalozi i sjajna glumačka postava. Predstava Testosteron premijerno je izvedena na daskama Osječkog ljeta kulture. Zajedno s domaćinom za ovu hormonsku komediju snage su udružili i gostujući teatar Exit i Lowndes teatar, a spletom okolnosti ulogu je uskočio i sam redatelj. Ona otvara mnoga pitanja. Između ostalog govori se da je to onako muško-šovinistički tekst, igra 7 muškaraca, govore o svojim problemima, o svojim strahovima, o pritisku da moraju biti mačo, da moraju biti uspješni, da moraju biti snažni, a zapravo kroz ovu predstavu se vidi da to baš nije tako, tako da mi se čini da je to jedna tema koja može biti zanimljiva i da malo muškarce vratimo u kazalište. Iz te jedne silne mačoidne želje zapravo ispada nešto potpuno suprotno, naravno to ima niz komičnih obrata, situacija, već to samo vjenčanje na kojem su samo muškarci jer je propalo, već u startu, sa prvoj minuti predstave shvaćamo da je nešto ozbiljno krenulo u krivo. Inače, vrlo popularan Testosteron na Osječkom ljetu kulture je izveden u 2 termina, u petak i u subotu. A prvi dio vikenda zatvorio je koncert mješovitog pjevačkog zbora INA iz Zagreba i Narodnog orkestra folklornog ansambla Mladost iz Samobora. Imamo to čast i zadovoljstvo da u Osijeku izvedemo ovaj program koji se zove Folklor u zborskoj glazbi Hrvatske i svijeta. To je na neki način nastavak naših prethodnih projekata gdje smo imali Folklor u zborskoj glazbi 1, 2 i sada je 3. I zaista smo oko ostatak i projekta obišli gotovo cijeli svijet. Pa su se tako u Crkvi Svetog Križa čule narodne pjesme i napjevi iz Slovenije, Crne Gore, Albanije, Španjolske, Italije, Latvije, SAD-a, Rusije, Argentine i naravno Hrvatske. Što je posebno zanimljivo, što naši instrumentalisti mijenjaju karakter i način sviranja, mijenjaju instrumente, već prilagođeno onome sadržaju koji izvodimo, ali još zanimljivije je to što isti ti pjevači, zbor, tako reći, za svaki sadržaj mijenja svoju vokalnu postavu i nastavimo čim više imitirati svojim pjevom pojedino područje odakle već dolazi pojedina pjesma. A u sklopu jučerašnjeg glazbenog programa obilježena je i 10. godišnjica ulaska Republike Hrvatske u Europsku uniju. Mješoviti pjevački zbor INA izveo je odu radosti koju je pratila projekcija zastave Europske unije na pročelju zgrade Stare pekare. Istovremeno i pješački most zasvijetlio u bojama njezine zastave. Yeah.
Kraj školske godine u Osijeku znači samo jedno, da kreću ljetne radionice u Domu tehnike. I krenule su punom parom. Rade se animacije, uči se o robotici i multimediji. Ali to je tek početak još jednih zanimljivih školskih praznika. Dobrodošli u Dom tehnike, mjesto gdje mašta prelazi u stvarnost, gdje od najsitnijih dijelova i običnih materijala nastaje umjetnost, posebice ljeti, kada su i školske brige na godišnjem odmoru. 21. ljeto u Domu tehnike donijelo je pregršt zanimljivih aktivnosti raspoređenih na 9 tjedana i usmjerenih na STEM područje. Među prvima se našla radionica Uvod u animirani film. Učimo kako se animirati i storyboardove i učimo faze i te dijelove animacije. Je to teško? Pa da. Teško je skontati u početku, ali kad se naučiš, vjerojatno je lakše. Izmislimo neku kratku priču ili bilo što i onda na storyboardove nacrtamo i onda moramo pisati što se događa. Prvo trebaš napraviti neki veći, kako da kažem, scenarij i trebaš baš u detaljima da zna onaj koji animira i koji radi likove da napravi točno po kako je scenarist, to napravio. I onda nacrta likove i onda kasnije mora neke te pokrete napraviti. Na ovoj radionici dosta se toga naučilo, a dio ekipe je već nešto znao o animacijama. Među njima je Franka koja ih je crtala u slobodno vrijeme. Znala sam više kao riječi oko toga i što sve to radi, ali na primjer oko crtanja, na primjer storyboarde, ja nisam prije radila storyboarde, pa je ovo nešto novo za mene. Htjela sam baš da vidim kakav je to proces baš animiranja u nekom kao studiju sa ljudima oko sebe i kako baš na internetu sve piše kao na engleskom i htjela sam naučiti hrvatske fraze isto zato, pa onda me jako zanimala ova radionica. A onda smo zavirili u učionicu broj 17 i naučili nešto više o robotici. Ovo je radionica robotike uz Embot i Mikrobit. Ono što radimo ovdje, učimo djecu prvenstveno kako programirati, onda ih malo upoznajemo sa dijelovima, sa različitim senzorima, sa generalnom načinom i kako treba robot se ponašati i kako ga programirati da on napravi nešto što smo mi zamislili da treba napraviti. Pokušavamo ih poticati da što više ulaze u tu neku sferu i vrstu tehnike, da ih poslije pripravimo za neki možda fakultet koji ima veze sa računarstvom, elektrotehnikom ili tak nešto. Među desetak polaznika našlo se i nekoliko djevojčica koje su ističe sve češće na ovakvim vrstama radionica, no ipak zanimljivije je bilo dječacima. Nije baš teško, nego onak, kak da kažem, mid. Pa zabavno je i nemam što drugo za reći. A već sutra kreće novi ciklus radionica usmjerenih na audio, elektroniku i ručnu izradu. Detaljan raspored i podaci za prijavu mogu se pronaći na službenim stranicama Doma tehnike. I dok je NK Osijek otvorio vrata Opus Arene navijačima te ih počastio pojačanjem, 22-godišnjim ljevim branićem Šahtara Oleksandrom Drambajevom, koji dolazi na posudbu, buduće nade ženskog nogometnog kluba Osijek nastupile su na prvom turniru Mitnica Kup u Vukovaru, gdje su bile jedine djevojčice. Prvi Mitnica Kup u organizaciji istoimenog nogometnog kluba održan je u Vukovaru, gdje su nastupile ekipe iz cijele Slavonije. Dobri uvjeti, kako tehnički, tako i vremenski, iz ovih su mladića i djevojki izvukli najbolje. Organizatori turnira istaknuli su važnost sportskog duha, timskog rada i prijateljstva među djecom, a naravno bila je tu prilika i za pokazati vještine. Nastupile su i mlade nogometašice ženskog nogometnog kluba Osijek, koje su u kategoriji mlađih pionira izborile nastup u polufinalu, gdje su izgubile od HNK Vukovara 1991. a utakmici za treće mjesto poražene su od Radničkog i Županje. U kategorijama pred Limača i Limača tako su najbolji bili igrači HNK Vukovara 1991. a u kategoriji mlađih pionira, naslov prvog turnira Mitnica Kupa, odnijeli su nogometaši NK Željezničara i Slavonskog Broda, koji su upravo Vukovarce pobijedili u finalu.
Ako želite, ovih dana se možete zaputiti u srce Slavonije na 57. Đakovačke vezove. Sutra su na rasporedu Elektrik Korna i Nina Badrić, a već u utorak će zasvirati tamburaši Arteški Bunar i tamburaški sastav Šokci. U utorak se nastavlja i raznovrstan program Osječkog ljeta kulture. Od 21 sat u dvorištu Stare pekare kreće koncert tamburaške škole Batorek. A kako će vrijeme biti, pogledajmo u prognozi Kristijana Božarova. Vrijeme će sutra u Slavoniji i Baranji biti pretežno sunčano. Puhaće slab do umjeren jugoistočni vjetar. Jutarnja temperatura će se kretati između 15 i 18, a najviša dnevna od 28 do 31 Celzijev stupanj. Novi tjedan u Osijeku i okolici donosi sunce i slab do umjeren jugoistočni vjetar. Temperatura ujutro od 16 do 18, danju od 29 do 31 Celzijev stupanj. Bioprognoza će biti povoljna. Utorak će biti djelomično sunčano, a uglavnom u drugom dijelu dana može biti pljuskova s grmljavinom. Vjetar slab do umjeren sjeverozapadni i sjeverni. Jutarnja temperatura između 16 i 19, a najviša dnevna od 28 do 31 Celzijev stupanj. Srijeda donosi oblačnija i djelomično sunčana razdoblja uz mogućnost prolazne kiše, a nisu isključeni ni grmljavinski pljuskovi. Puhat će slab do umjeren sjeverni vjetar. Temperatura ujutro od 16 do 19, dok će se dnevne vrijednosti kretati od 26 do 29 Celzijevih stupnjeva. Bilo je to sve u vijestima, poštovani gledatelji. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.